juniori, a prvi put u svijetu imat ćete priliku vidjeti jedinstvenu demonstraciju taekwondo forbi od strane slijepe osobe, naše Karlovčanina Mirsada Bečirovića. Molim vas, pozdravite jednim velikim pljeskom Mirsada Bečirovića svog politička. Upravo ovdje građanima svoga grada nastupa u taekwondo formama za jedan od najtrofejnijih klubova cijele Hrvatske, naš taekwondo klub Karlovac. Izvoli. Jedan kratki zajednički sastanak. Ja molim sve predstavnike, natjecatelje i demonstratora da dođu ovdje kod pozornice tamo. Ne možemo se ne osvrnuti na tešku katastrofu i tragediju koja je pogodila stanovnike Japana i na neki način ovu manifestaciju želimo im iskazati i čast i nadu za bolju budućnost.
i solidarizirati se sa njima u njihovoj tuzi i boli i nadi da će ipak unatoč svemu uspjeti prevladati sve teškoće.